Ako se kao student želite spojiti na online predavanje koje se odvija korištenjem aktivnosti Big Blue Button na sustavu Omega na nekom e-kolegiju, trebate prvo otići na taj e-kolegij, potom na naslovnici pronaći Big Blue Button predavanje, kliknuti na njega. Sada ste na stranici te aktivnosti, trebate kliknuti na priključi se sesiji. Sustav vas pita želite li se spojiti korištenjem mikrofona ili samo slušalica. U bilo kojem trenutku možete se prebaciti iz jednoga u drugo, ja ću odabrati slušalice. Sada sam spojen na online predavanje kao student, mogu u chatu recimo postavljati pitanja, isto tako mogu dići ruku, dolje, desno, imate ikonu za javljanje za riječ, ako kliknem na nju, nastavnik zna da ste vi u ovom trenutku digli ruku i može vam dati riječ ako za to postoji potreba. Ako želite spustiti ruku, i opet dolje desno kliknemo na ikonu i time spustimo ruku. Za vrijeme predavanja kvaliteta i brzina vaše veze prikazuje se u gornjem desnom uglu, možemo kliknuti na tu ikonu. U ovom trenutku je ona zelena i sve je u redu, ali da nije mogli biste isključiti web kameru ili dijeljenje ekrana ili nešto drugo. Kada završi predavanje, gore desno kliknete na ikonu s 3 točkice i potom na Leave Meeting. Potom klik na OK i to je to.